Dakle, ja sam Tomislav Rajković, povjerenik laborista za grad Zagreb. Evo, gorak je okus danas kada želimo čestitati i zaželiti za 1. svibanj sve najbolje našim građanima za međunarodni praznik rada. Gorak je okus zato što ovdje u zavodu je prijavljeno skoro 300.000 nezaposlenih. Gorak je okus iz razloga zato što je na zavodu samo 13.500 radnih mjesta u ponudi. Za takvu jednu situaciju odgovorne su sve vlade. Odgovorna je vlada HDZ-a koja je napravila privatizacijsku i dozvolila privatizacijsku pljačku Republike Hrvatske, a isto tako i ova aktualna koja se ni očito nije snašla i koja nije uspjela potaknuti gospodarstvo i koja nije uspjela dobro zagospodariti hrvatskim resursima. I jedino rješenje koje vidi je rasprodaja hrvatske imovine. Ovakva situacija sa malom ponudom radnih mjesta dovela je radnike u situaciju da moraju prihvaćati poslove za minimalnu plaću, iako realno njihov rad vrijedi puno više. Dovela ih u situaciju da se boje prijaviti bilo kakvu neregularnost što se tiče radničkih prava i osiguranja radničkih prava, kao što je neisplata plaće, neredovita isplata plaće, isplata naknade za prekovremeni rad, naknade za rad nedjeljom, rad praznikom. Zato dok se ne potakne gospodarstvo, dok se ne prave važne i strukturne reforme u ovoj državi, nikakve mjere aktivne politike koje u zavodu se nalaze i koje zavod nudi neće i ne može dati rezultata. Zato kažem još jednom i ponavljam, gorak je okus danas u ustima. Želimo vam, dragi građani i građanke Republike Hrvatske, želimo vam sretan 1. svibanj, međunarodni praznik rada. Hrvatski laboristi, Stranka rada, danas podnosi kaznenu prijavu protiv odgovornih osoba zbog neisplate plaća za 406 radnika. I to je kaznena prijava protiv predsjednika vlade, ravnatelja Državnog ureda za upravljanje državnom imovinom i vršitelja dužnosti ravnatelja Centra za restrukturiranje i prodaju. Iz jednostavnog razloga što evo već od 12. mjeseca radnici u firmama Tibu, Midu i Tesu, dakle grupacijama 3. maja, nisu dobile plaću, a odlukom Vlade Republike Hrvatske od 21. ožujka 2013. godine Vlada je na sebe preuzela obvezu isplate plaća. Dakle, ne govorimo o pravnom subjektu, ne govorimo o odgovornosti uprave, nego u ovom trenutku govorimo isključivo o obvezi Vlade i preuzimanju odgovornosti, dakle temeljem odluke i temeljem sporazuma o restrukturiranju brodograđevne industrije 3. maj. Smatramo, kaznena prijava ima dva razloga. Prvi razlog je taj što evo 406 radnika nije u mogućnosti podnijet osobne kaznene prijave protiv vlastitih poslodavaca zbog straha, zbog gubitka posla. Dakle, bez obzira što Ministarstvo financija, DUDI i CERP nisu izdavali potvrdu o neisplati plaća, što jeste kazneno djelo. Činjenica je da veliki broj radnika, kako u ovim trgovačkim društvima, tako i u ostalim trgovačkim društvima, ima straha iskoristiti svoje zakonom dano pravo, jer ukoliko tužim poslodavca, svaki je radnik svjestan toga da će svoje radno mjesto i izgubiti. I toga smo, evo, svjedoci unazad nekoliko vremena, pa svako malo. Drugi razlog je taj što smatramo da bi vlada kao poslodavac, dakle vlasnik, 100% vlasnik nekakvog trgovačkog društva, trebala biti primjer u zaštiti radnika i trebala biti primjer kako se poslodavac treba ponašati i na koji način poslodavac treba štititi temeljna radnička prava, a to u svakom slučaju jeste pravo na plaću za rad koji je radnik odradio. Iz tog razloga, evo, danas se podnosi kaznena prijava protiv odgovornih osoba i uistinu se nadamo da će i Državno odvjetništvo ozbiljno razmotriti sve dokaze koje smo u kaznenoj prijavi naveli i da će tom problemu pristupiti izuzetno ozbiljno, da će sankcionirati odgovorne osobe kako bismo dali primjer svim poslodavcima u Republici Hrvatskoj da rad mora biti plaćen i da radnik za ono što odradi mora biti i nagrađen.
sutra. Evo, gospođo Tireli, uoči 1. maja, možete li nam vi reći par riječi o trenutačnoj situaciji u Hrvatskoj? Koliko radnika danas radi, a da ne prima plaću i kakva su radnička prava danas? Pa činjenica jeste da su radnička prava ugrožena, dakle toga smo svi svjedoci, od mobinga nedavnog u određenim firmama gdje se radnici prikopčavaju na detektore laži da bismo vidjeli koliko je radnik lojalan nekakvom svom poslodavcu. Pitanje je kad će poslodavce netko prikopčat na detektor laži pa da vidimo koliko su lojalni i što u stvari rade, na koji način posluju. To je jedan problem. Drugi problem jeste 62% radnika koji rade u Republici Hrvatskoj dobivaju plaću do 5000 kuna neto. Dakle, to je podatak koji je frapantan, a 17% njih dobiva plaću do 3100 neto. Dakle, to je ta nekakva bruto osnovica koja je u Republici Hrvatskoj, a dakle 17% radnika dobiva u tom iznosu neto plaću. Situacija što se tiče dakle rada i radnika definitivno je ugrožena. Postavlja se ovdje pitanje tko uopće više te radnike štiti. Imamo sindikate, ali imamo i slučaj recimo da sindikati sjede u upravnim vijećima upravo nekih ovih subjekata protiv kojih podnosimo danas kaznenu prijavu zbog tih neisplata plaća. Dakle, postavlja se pitanje tko je odgovoran, tko snosi odgovornost i tko u istinu štiti radnika i radnička prava u ovom trenutku u Hrvatskoj. Je li ovo kaznena prijava protiv premijera osobno? Pa gledajte, nije protiv premijera, dakle kaznena prijava protiv Republike Hrvatske se ne može podignuti po našem kaznenom zakonu, ali može se podignuti prema protiv odgovornih osoba. Smatramo da je premijer kao predsjednik vlade u ovom trenutku uistinu odgovorna osoba ispred te vlade koja je na sebe preuzela obavezu, dakle, za ova poduzeća i 406 radnika kojima se vlada obvezala biti u ovom trenutku poslodavac, bez obzira što se radi o restrukturiranju brodogradilišta. Činjenica jeste da je vlasnik, odnosno poslodavac tih 406 radnika uistinu Republika Hrvatska, dakle u 100%-nom vlasništvu, i ako netko jeste odgovoran za ono što država radi i na koji način se država ponaša, definitivno smatramo da je najveća odgovornost u ovom trenutku premijera i dakako onda ravnatelja Državne uprave za upravljanje državnom imovinom i Centra za restrukturiranje i prodaju, jer su to dakle agencije, odnosno centar koji u ime vlade Republike Hrvatske upravlja tom imovinom u vlasništvu Hrvatske, a time i radnicima koji u tim poduzećima rade i ostvaruju nekakav profit opet za Republiku Hrvatsku. Evo, za kraj, što uopće poruči radnicima u ovakvoj situaciji? Ovo vaš kolega iznao neke brojke, možda da se vi osvrnete. Pa evo, s obzirom da je sutra 1. svibanj, međunarodni praznik rada, trebali bismo slaviti rad kao nešto vrijedno, kao nešto što nam je evo i Ustavom zajamčeno i zagarantirano. Mislim da svaki građanin u Hrvatskoj žele samo jedno, a to je da može raditi, da od svog rada živi, i ja uistinu poručujem svim građanima Republike Hrvatske, pogotovo onima koji rade, a ne dobivaju plaću, da budu ustrajni u tome, da se izbore za svoja prava, i ono što često ponavljamo jest sljedeće. Zakoni su dobri, međutim problem je u provedbi tih zakona, nepoštivanju tih istih zakona. Dakle, u Zakonu o radu radnici imaju neka svoja prava, oni mogu podnijeti tužbu kao oštećena strana u samom tom postupku, ali činjenica jeste da sa 300 i toliko tisuća nezaposlenih, sa malim brojem ponude novih radnih mjesta, građani jesu uveliko ucijenjeni, ne mogu iskoristiti ta svoja prava, jer svaki poslodavac u konačnici kaže, ako nećeš raditi ti, imamo još 300 i toliko tisuća drugih koji će raditi tvoj posao, pa evo, radi ili odi. I to je ono što, evo, mislim da nije dobro, jer ukoliko ne cijenimo radnika, ne možemo planirati nekakav rast gospodarstva, jer u svemu tome i u stvaranju dodatne vrijednosti smatram da je radnik najjača karika i da jedino radnik može gospodarstvo i gospodarske neprilike u Hrvatskoj popraviti. I u tom tonu, evo, čestitam Međunarodni praznik rada u želji da svi radnici imaju i snage i volje izdržati ovo, i ja se uistinu nadam
da ćemo, ukoliko se složimo i ukoliko nam cilj bude jedan, a to je zaštita radnika i radničkih prava, postići određene rezultate i da će se doći vrijeme kada će se radnik u Hrvatskoj cijeniti više. Hvala. Hvala vama.